Ratni pokliči i zastave bužimom odzvanjalo Allahu Ekber, brojne reakcije srpske. EU parlamentarci traže istragu Varhelija zbog Dodika. Dodik i Okolić o prijavama zbog učešća pripadnika oružanih snaga BiH na obilježavanju Dana Srpske poručuju, Podžić ne može ništa. Nota Hrvatske zbog otkrivanja ploče narodnom heroju majoru Milanu Tepiću stigla u Banja Luku, reagovao i Dodik. Održan božićni prijem u kasarni Kozara. Opozvana načelnica Drvara Dušica Runić. Prijedor, Javor preuzeo dužnost gradonačelnika. Vrijeme, sutra pretežno sunčano i hladno.